Osam mladih se ugušilo zbog plina, plinski agregat. Nema struje u tom kraju, nema baš svugdje, pogotovo tu gdje je bila vikendica i tu negdje. Ne optužujemo nikoga, ali svjesno večeras nismo emitovali poruke političara, njihova saučešća porodicama. Zašto? Zato što su vlasti u taj divni kraj trebalo da uvedu električnu energiju svakome kome treba, u svaku kuću, a nisu. Da jesu, ne bi bilo plina, plinski agregata i tragedije. Nema struje, halo. Naš reporter je u Tribistovu. A ako ne znate gdje je, šta je Tribistovo, jedno prelijepo vještačko jezero pitke vode između Rakitnog i Posušja. Jedan kraj prepun izvora vode, gdje su umrla djeca na izvoru života. Amar Hamzić, naš reporter, uživo. Iz Posušja, Amar, izvoli. Nema sagovornika, teško je govoriti u ovom momentu, znamo kako je. Dobro večer, Senade, vama i svim gledalcima Face televizija. Naša ekipa je stigla u Posušje i pokušali smo da se probijemo do mjesta Tribistovo gdje se sinoć desila zaista velika tragedija. Naime, osam mladih osoba je izgubilo život uslijed najvjerovatnije trovanja ugljen monoksidom. Naša ekipa je pokušala da dođe do samog mjesta nesreće, međutim put je zaista loš i nema mreže, tako da smo se morali vratiti u sami centar Posušja gdje se trenutno i nalazimo. Kao što možete vidjeti iza mene, na bilbordu simbolično je upaljeno osam svijeća, svaka svijeća za jednu poginulu osobu i zaista u Posušju vlada velika tuga. Prema nezvaničnim informacijama do kojih smo mogli doći, nakon što komšije nisu čule nikakvu buku ujutru i nisu čuli nikakve glasove iz vikendice gdje su tragično stradali i slavili novu godinu, oni su pokušali da uđu, nakon čega su razvalili vrata i zatekli zaista stravičan prizor. Osam osoba je ležalo nepomično. Ovim putem Face televizija želi da izrazi saučešće svim porodicama preminulih i nadamo se da se ovakve tragedije više nikada i nikome neće ponoviti. Vlada federacije je donijela odluku i da dan žalosti bude na području cijele federacije, što je uradila naravno i vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona, teče na području Hercegovačko-neretvanskog kantona 2., 3. i 4. januar biti proglašeni danom žalosti. Također na hitnoj sjednici vijeća ministara donesena je odluka da sutra 2. januara bude dan žalosti u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ako bude bilo potrebe, Senade, mi ćemo se ponovo uključiti iz Posušja. Ako nemate nekih pitanja iz studija, toliko od ovoga javljanja. Amare, ako bude još neka informacija, prozvaćemo vas, našu ekipu. Samo jedno pitanje, zašto je teško naći sagovornika? Zašto nikoga nema iz MUP-a? Zašto se informacije puštaju tako? Vrlo, vrlo dozirano, vrlo malo, tek kasno poslije podne imena poginule, tako možemo da kažemo, umrle djece. Zašto tolika šutnja i tako malo podataka o svemu ovome? Teško je trenutno odgovoriti na to pitanje. Naša ekipa je pokušala da dođe do samog mjesta nesreće, međutim nismo nažalost sreli nikoga. Mnoge televizijske ekipe smo također sreli i pokušali smo da dođemo do samog mjesta nesreće, međutim ipak to nije bilo moguće. Pokušali smo i kontaktirati policijsku upravu, međutim niko nam se nije javio, stoga ja se nadam ako budemo mogli doći u skorije vrijeme do nekih informacija, svakako ćemo se ponovo javiti. Hvala, Amare. Dakle, čuli ste poštovani gledalci. Inače, nepristupačno je to mjesto, ta lokacija gdje je ta vikendica. Samo se terenskim autima može prići. Policija nam isprečava tamo dolazak. Samo neke rijetke ekipe su uspjele da se probiju. Ali najčudnije je to da nema, nažalost, toliko informacija iz službenih informacija, iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Uglavnom se politika danas oglašava. Čuli ste vijeće ministara dan žalosti sutra, vijeće federalna vlada isto odluka o danu žalosti i kantonalna 3 dana. Dakle, nema ni signala u tom području gdje je naša ekipa, dok je naša ekipa došla, pa se morala vratiti u Posušje da bismo se tako uključili u program.